Kako si, baba? Dobro, kako si? Dobro došao. Evo, baba, malo duvana. Jesi mi to domi? Pa mi naišli ovdje kroz Ljubuški nešto, da govorim, doću Ljubuški, a da babu ne vidiš, to je isto ko u Rimu ili u Vatikanu, da papu ne vidiš onda. To ću shvatiti kao kompliment. Ma, tako kako nego kao kompliment. Čak u tim riječima ne osjetim ni cinizma, ni sarkazma, Bože, vidim na iskrenost. Kako si nam ti, babu? Dobro, aj sjeti. Evo, vino je na stolu. Vino je na stolu. A je živila nam, baba. Živio moj Danijele, dobrodošao. Gdje si bio? Si bio u Europskoj uniji ili? A nije, malo smo u Mostaru radili, imali pune ruke posla. Zadnjih dana ovaj referendum u Hrvatskoj bio, poplašio se naš narod malo da bi mogli ovi gejevi pobijeti, ali evo nisu, narod je bio za sačuvanje brak, naš izvor, tradicionalni brak muškarca i žene. Onda evo, baš da tebe pitan, da mišljenje, slutim, što se toga slutim. Tiče, kako si sve ovo, neće ti više, baba, sad ću ti žara, onaj, znaju ljudi, evo, u zadnje vrijeme da si žara, da nisi baba, ma da si za nas osta baba. Ma nekako mi taj, onaj, baba Manda nadljiman sada je govor. Više, jel? Je. Kakav je dugo? Miriš. Odlično miriše. Ja. Odlično, ovaj. I podsjeća me, ovaj, kad svaki put kad mi donesu od volana, ja. Stvori mi se jedna melankolija. Aha. Sjećanje, svijet. Ali svijeta na neke dane kad smo ovo, evo, radili i živjeli do ovoga. Sad je tako vrijeme. A moj Danijele, referendum znači. Da, pa evo, tvoje jedno... Pa ćemo li šta pričati o tome? Pa evo, zato da vidimo, sigurno će gledatelji našeg portala i čitatelji željet čusti. Šta baba Manda kaže o referendumu, o pobjedi ovih koji su bili za, u odnosu na ove koji su bili protiv? Ja mislim da tu nema ni pobjednika, ni poraženog, nego je to jedan val koji ide, evo, geografski da se izrazi sa zapada i uzima, jel? I evo ga, i na našim prostorima. I šta ćemo sad? Ništa, sad za sad smo... Sad za sad se držimo, šta će dalje biti? Ja sam baš pratio, ne mogu da ne kažem. Pratio, to mogu reći da sam pratio intenzivno sva događanja oko tog referenduma. Baš me zanimalo šta će ta... ovaj... konzervativna i tradicionalna Hrvatska, ovaj, u rad, kako će reagirati uopće na taj referendum. Bilo je jako zanimljivo. Bilo je zanimljivo promatrati vladajuću strukturu koja se u većini ovaj deklarira u smjeru agnosticizma, ateizma i tako dalje. A bilo je zanimljivo gledati i kako sve to vreba oporba koja je naslonjena na crku i ovaj, kako će sve to, u kojem smjeru će kulminirati, hoće li dovesti do nekih, ne daj Bože, neželjenih stvari, jer to nije. Ajde, dobro je prošlo. Dobro, hvala. Samo da ovo kažem, izlaznost je bila 37%. Znači, od 10 ljudi, 3/4 je izišlo. Tako nekako. Ne vidiš, taj je taj referendum. On je u Švicarskoj ubriježen kao izravna demokracija i funkcionira jako dobro, ali Švicarska je bogata zemlja, Švicarska ga može imati svaki tjedan. I da ne osjeti financijski ovaj problem u finansiranju referenduma, ali je kao onaj izvor demokratskog odlučivanja dobar, jer zapravo on je nastao u Ateni kad su Atenjani, neko se dosjetio, jedan njihov mudrac, pa su bili oni bijeli kamenčići crni i trebalo je odlučiti, hoće li se suprotstaviti Perzijskom kralju. Kako se kaže, li se Atena ili Atina? Ma sve jedno, Atina. Nedavno sam od jednog našeg novinara čuo, kaže, ja tamo kad skidam one vijesti, stanju ga uvijek Atina, a ne znam, jel stvarno Atina ili Atena? Ja negdje čitam Atina, negdje Atena. Ja, ali... isto oko Irak, Iran, jel? Ma ja, uglavnom... ili nije isto? E, dajem ja tebi dobre ove šlagvorte. Ajmo reći, aj je li Atina, šta je onaj hrvatski, šta je tuđmanovski na ugovor? Ma, Tuđman je, Tuđman u pokoj duši,
evo kako se stvari odvijaju, bolje je bilo za vrijeme tuđe. Ja, i sad kad se nastavit će vam misao, bez obzira, ona. I sad su oni postavili normalno neku kutiju, bijele i crne kamenčiće. Crni su bili protiv, bijeli su bili za i ljudi su bacili, odatle počinje demokracija. A grčka riješ, demos, a šta ja sad ovo pričam, na abecedu, glupost, nego vratimo se mi na referendum. Znači, pravo mjerilo razmišljanja ljudi nije referendum kao ovaj oblik izjašnjavanja, kao demokratski oblik izjašnjavanja bi trebao to po matematičkom zbiru imati najmanje 90%. 90% izlaznosti da bude mjerodavan kako narod doista. Dobro, da je bila borba za političke fotelje, političar bi već nekako i lijevi i ovi desni, ja mislim, odradili, napravili bi efekt da bude veća izlaznost nego što je ovako, ali pošto njima nije bilo izravno za njihove fotelje, onda nisu oni, iako su evo zadnjih dana zapirali što Josipović, što Milanović, isto tako vidjeli smo i Karamarka odjednom kako se nažestio za obitelj, vidjeli smo ljudi neki što prozivaju pred svačeg nečega, ali nećemo u Karamarku. Zašto ne? Hajde šta, ali gledaj, ja ovaj, kad vidim kako su se u kampanji za referendum, kako su nastupali vladajući, je li ova Kukuriku koalicija, a kako oporba, meni su ti vladajući dalje nastavljaju slijed svoje politike kojeg ja ovaj bi sveo na onu narodnu, nek to bude analogija, metafora, kako će žaba vidjela gdje se konji potkivaju pa digla nogu. Tako je oni ovaj, sve što dolazi sa zapada ovaj, prihvaćaju, bez rezerve. I, ovaj, i tako su radili sa referendum. Oni znaju da je to nešto u zapadnoj civilizaciji, pogotovo u skandinavskim zemljama, nešto posve uvriježeno, to su bogate zemlje i sada hajde tu. Imaju i gejeve. Tako ima, ali... Pa kažu, vidiš, da drug Tito, Josip Broz, da on nije volio te gejeve i u ono vrijeme njegovo, ko bi bio gej, išao je na Goli otok. Sjeća se ti baba tog vremena. I tekako. Znači imao i drug Tito neke prednosti u odnosu na ovu današnju politiku i u Hrvatskoj i u ovim ostalim zemljama nastalim raspadom bivše Jugoslavije. Jeli, imamo mi tu jedan, Daniele, osnovni problem, a to je suočavanje. Došlo je vrijeme suočavanja. Znači, ovi prostori, obično kad kažem ovi prostori, mi mislimo na ex-Jugoslaviju ili malo šire na Balkan, ovi prostori nisu sazreli za takve valove koji dolaze sa zapada, valove no, za te ovaj gej populacija, homoseksualizam su postojali od uvijek. Što rapidno raste broj stanovništva i što njih je i više, tako. Međutim, šta je meni najviše smetalo svojim ovdje? Što o toj tematici, problematici, najmanje govori oni najmjerodavniji. Prije svega, stručnjaci sfere biologije, seksolozi, stručnjaci iz sfere kemije, antropolozi, psihijatri, znači psihologija općenito, najmanje oni govore o svemu tome. A najviše o tome govore laici, političari. Pojma nemaju čemu se zapravo radi. Znači, postavkom, evo, ja sam laik, ali daj mi, evo, kad sve došao, ovaj, nek si došao, kad si došao, nek si došao. Ja ovako razmišljam. Gej populacija nije postala. Ona se rađa. Znači, biologija je to uplata stvar. Međutim, religija, bilo koja ima im onaj dužnost zahvaliti, oni direktno dokazuju onaj, i pobijaju Darwinovu teoriju evolucije. Nigdje nećeš vidjeti, niti je viđen. Da se dva majmuna mužjaka, seksa i spolno opći. Znači, postoji tu jasan stav, mužjak, majmun, jer Darwin nas je povezao sa onom, majmun se diže, ni osam okay. Slika. Znači, manje pedera među majmunima. Nema ih uopće. Znači, Darwinova teorija otpada tu, odmah. Znači, nismo nastali od majmuna. Živjeli majmuni. Mi smo doista odadani. Možda su bila dva Adama, ovo svatka u šalu,
iz početka, možda. Možda. Uglavnom, Aleksandar Veliki koji je imao onoga konja Bjukefala i onog uskog saradnika je bio homoseksualac, on je spojio cijeli svijet. Homoseksualac, ondašnji svijet. Zvučar se Filip znao za to. Filip je bio razvratni, ali je bio onaj, bio je potpuno asimetričan, Aleksandar je njemu asimetričan, bar ti po tim povijesnim izborima, ali nepobitno je povijesne činjenice, pisana povijest nam potvrđuju da je Aleksandar Veliki. A onda kasnije vode Michelangela. Znaš se, ko je danas u Hrvatskoj Aleksandar Veliki? Ozbiljno te pitam. Ne znam, treba nekog najsa prijeti. Naš kolega Aco Stanković, novinar. Da, mu dva gledaš. Njega ovi neki zovu Aleksandar Veliki. Ne mislim da zbog toga, zbog te sličnosti, ima vjerojatno nekih drugih razloga zašto je dobio taj nadimak, s obzirom na gledanost emisije, ne vidim u dva, vjerojatno zato je... Dobro radi svoj posao. Dobro, super. Dobar je. Što je brend, brend je, moramo, budimo realni. Vratimo se mi na ovaj referendum, da ispucam ja. Ništa joj kažu, u Hercegovini da je opet narod bio masovno za. Znači, nama se sad postavilo pitanje šta ćemo sad. Evo ga, to smo htjeli. Zato smo ratovali, zato smo se borili. I došli smo, imamo državu, imamo 2-3% ljudi sa novcem, a ostalo koliko. Sad nam stiže stižu nekakve nezamislive stvari. Homoseksualizam kao protuprirodan spolni odnos je davno definiran i ta definicija je ostala i dan danas. Gdje god je nađeš, znači tu definiciju, osnovnu definiciju homoseksualizma, nije nitko oborio. Ona još stoji danas, u bilo kojem riječniku, u bilo kojoj ilustraciji. Ali, vraćam se na početak, prestoji nam suočavanje s time. Znači, gej populacija, homoseksualizam postoji, tu je oko nas. Oni dolaze, oni su došli da li? Oni dolaze, oni su došli. Znači, oni se rađaju, oni postaju, oni su od uvijek tu. Međutim, kako vrijeme odmiče i kako se cijeli taj svijet pomjera ka nekakvom liberalizmu, ka ovome, ka onome, normalno da i njihovi zahtjevi rastu, njihove želje, njihova htjenja. Kako se oni rade? Muško ćaća, muško mater, kako se... Pa zato ti kažem, genetičari, biolozi i ova struka uopće nije sudjelovala u ovim raspravama, nisu se pravili nikakvi ti akademski skupovi, nikakve mjerodavne. Ja puštim struku, trebalo je poslušati struku, šta oni misle sve o tome. Ali mi imamo čistu tradicionalnu konzervativnu vrijednost i s tom vrijednošću upadamo u klopku licemjeri pomalo. Pomalo smo licemjeri, mi se odmah busamo u prsa i odmah režemo i pravimo brze zaključke. To treba ubiti, to treba streljati, to treba... Stani malo polako. To je nešto što je tu cijelo vrijeme, o čemu mi šutimo. O čemu nešto što je tabuizirano, nešto što je dugo vremena. I osnovna greška je po meni što sve ove stvari koje dolaze, dolaze prerano za ove prostore. Jako prerano. To je, evo ovako, evo napravit ću jednu usporedbu. To je, uzmo hipotetski da je ovaj referendum prošao u korist LGBT populacije, da je prošao njihov korist, da je obrnut, da su tad bili obrnuti. To bi u svijesti ovog naroda bio kao u stvarnosti jedan zemljotres jačine 8-9 po Richteru, a to je razarajući. Tako bi ta svijest imala takve posljedice katastrofalne, da je prošao. To bi bilo nešto nevjerovatno. Međutim, svi su znali da neće proći, ali... Je žalostno što se uopće o tome raspravljalo, što je uopće došlo do referenduma, kad gledamo iz kuta,
ono što se kaže našeg običnog čovjeka ovdje u Hercegovini, neću ja puno previše o njima u Hrvatskoj, jesmo mi povezani, ali sve to što se događa u Hrvatskoj, što dođe sa zapada u Hrvatskoj, s vremenom iz Hrvatske dolazi kod nas. Pa dolazi, gledaj, definicija, dakle, vraćam se na definiciju protuprirodnog bluda. Ali čovjek kako je proklet, kako je, on je prirodu gotovo uništio. Evo, kažu sada, najnovija procjena Arktik za 15 godina je se otopiti. I još gore ima 9 polarnih medvjeda i ima jedan preparirani u Vidoševićevom bunkeru. To je ukupno 10 polarnih. Znači, priroda je gotovo uništena, zbombardirana na sve moguće načine. Čovjekom pohlepom, znači, nema je više. Onda ne znam je li homoseksualizam više protiv priroda. Ako nema prirode, ne može ništa biti protiv nje. Ne može biti protiv ono čega nema. Dobro, ovo sad malo karikiram. Uglavnom, onaj, prebrzo, šizoidno, preagresivno, sa suviše emocija, sa suviše interesa osobnih, sa suviše licemjera, zluradosti, zlobe i pakosti, što je nama kad ulazimo u tu tematiku, brzo donosimo zaključke, brzo, a uopće ne znamo o čemu se zapravo radi. Dobro, evo, ne znam koji bi onda zaključak neki tu mogao biti. Zaključak je taj što mi moramo prihvaćati stihiju. Mi se njoj ne možemo oduprijeti. Kad tad ta stihija, ukoliko bude imala financijsku inu moć, će dovesti stvari kako njoj odgovara. Kad tad? A postavljanje, malo je meni ovdje, meni je ovo bilo prejudiciranje stvari. Ima političke konotacije, kako nema? Ako oni, u Ustavu nije uopće brak bio ni definiran, zamisli. I sada se javlja ta gospođa Markić, iz koje licemjerje se proliva. To je nevjerovatno onaj licemjerstvo. I ona ne može dokazati da nije ona regrutirana iz nekog centra. To je očito, to tako vidljivo. Da je regrutirana i da je dobila sve što je potrebno da ovo uradi. Znači, ona je išla u prevenciju. Brak nije definirao. Ona je išla u prevenciju. Unesi Ustav da je brak bojeći se ko zna čega. Što se tiče svega toga, iz ovoga postoje grupacije koje iz ovog sve profitiraju, kao i uvijek. Profitira svatko. Profitiraju ovi koji su bili za, profitiraju i oni koji su bili protiv. I svi oni koji su koristili medijski prostor davajući svoje definicije, svoja mišljenja, na neki način profitiraju. Međutim, tema je, čini mi se, umorila te naše intelektualice. Jako je umorila, negdje su se izgubili, negdje je nestalo. Imamo još intelektualica. Pa dobro, ovi koji su priznati formalno, nestalo je tema, nestalo je ideja. A ako pitaš ti mene, moj mozak tu ustaje. Ja doista ne mogu razumjeti o čemu se radi, pritom mislim na prirodu tog ljudskog. Ne moramo ništa ni zaključiti, ja mislim da će ljudima biti zanimljivo vidjeti i ovo što si ti dosta rekla, jer govoriš stvarno ko prata, lipo te slušati, gotovo. Ja kad naiđem kroz Ljubuški, jako tebe ne vidim, meni to... Nije, dobro, ajde, moraš mi tepati, da ja svakako roštiji sad napravim. Napravim ću roštiji. Dogovoreno. Znači, moj mozak tu staje. Ja ne mogu donijeti zaključak, ja bih samo rekao ovako. Polako, ljudi. Polako da vidimo, da vidimo gdje smo. Suočimo se svi sami sa sobom. Pa, svi mi, ko to nema neki perverzni seksualni maštarija, ko to nije bar malo perverzan? Zamislio nekakve scene ovakve i onakve, ko to ne treba nekakve izvanjske poticaje za svoj libido, za svoj seksualni život? Uđimo svi malo u sebe, preispitajmo se. Razmislimo o tim ljudima koji su zarobljenici u svom tijelu. To je neutaživa strast. Nije to
Ja se sjećam jednog čovjeka koji je imao sina homoseksualca i meni pričao kako će ga toliko prebiti da će on postati heteroseksualac. Znači, to je, zamislimo se kako je malo, zamislimo se o svemu tome, ne treba žuriti. Gdje žurimo, vražiju matku? Na stabama, vino ti je dobro, uvijek ti je vino dobro i nema sad te neke afinitete što ti pričaš, nego razmišljam o tome roštilju pa iđemo mi. Može. Znači, mene je bilo dosta. I mene isto. Okay. Hvala ti još jednom. Hvala tebi.